Poštovani gledatelji, dobar dan, još jednom dobrodošli u naš program i dalje nastavljamo s predstavljanjem kandidata za sve razine vlasti ispred HDZ-a Bosne i Hercegovine i koalicije stranaka HNS-a. Napokon je nakon nekoliko muškaraca došao red i na jednu ženu, gospođa Marina Pendeš, aktualna ministrica obrane Bosne i Hercegovine i kandidatkinja ispred HDZ-a za zastupnički dom parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Dobro. Kako ste? Odlično, kako ste vi? Super, dobro. Evo, radi se pomalo. Bili ste danas u Jajcu, jedna vrlo značajna obljetnica za povijest Bosne i Hercegovine, za Hrvate u Bosni i Hercegovini, dan oslobađanja Jajca. Kako je izgledalo? Pa mislim da je bilo veličanstveno, onako kako to i zaslužuje svaka obljetnica. Jer mislim da naši poginuli, pogotovo prilikom i oslobađanja grada Jajca, zaslužuju prije svega da im se oda počast kroz svetu misu, potom polaganje vinaca i bila je akademija. Tako da smatram, obzirom da je još bio i prelijep i rujanski dan, sve ukupan dojam je bio jako krasan i mislim da ova obitnica je zbilja ona je bila izvrsno i organizirana i sa gostima i sa govornicima i bila nam je svima čast sigurno što je s nama na toj istoj obitnici bio i hrvatski član predsjedništva koji je i sutra, odnosno i budući hrvatski član predsjedništva. Gospođo Pendeš, HDZ, da, HDZ Bosne i Hercegovine jasno i nedvosmisleno među najvažnijim vanjsko-političkim prioritetima naglašava euroatlantski put Bosne i Hercegovine. Podrazumijeva se da je tu riječ i o ulasku u NATO, znači ono što je vrlo važno, na čelu ste resora u kojega su uprte sve oči kada je u pitanju taj euroatlantski put, ovaj drugi dio kad je u pitanju, dakle, NATO. Osim aktiviranja mapa, što smatrate još važnim na tome putu, evo u okviru vašeg dosadašnjeg rada i iskustva? Mislim da evropski put i euroatlantski put Bosne i Hercegovine su zbilja dva prioriteta koji su i prioriteti Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine i mislim da smo u posljednje 4 godine svi na svojim raznama i svojim odgovornostima, počev od predsjednika gospodina Čovića kao hrvatskog člana predsjedništva, mene kao ministrice obrane, naših članova u vijeću ministara, ali i zastupnika, pokazali da je naše opredjeljenje evropsko i euroatlantsko i intenzivno smo na tome radili. Pokazatelj je da smo, ja kao ministrica obrane, naravno i zajedno s ljudima u Ministarstvu obrane Bosne i Hercegovine, smo uspjeli registrirati 31 lokaciju. S početka 2015. nije bila registrirana ni jedna lokacija i ja moram izraziti zadovoljstvo. Naravno, aktiviranje mapa za Bosnu i Hercegovinu je jedan od alata koji će sutra Bosnu i Hercegovinu dovesti u NATO i u tom smislu očekujem, ako nije već aktiviran prije izbora, da nakon to je akcijski plan, za članstvo, membership action plan, znači, i jako je bitno da je to jedan od alata koji će nas sutra dovesti do članstva, punopravnog članstva u NATO, a koji nam omogućava da tokom tog perioda postižemo određene razine, da kažem, interoperabilnosti sa snagama NATO-a, našim partnerskim zemljama s kojima već imamo odgovarajuće i bilateralne i svake druge komunikaciju, odnose definirane kroz sporazume, memorandume i tako dalje. Na kakav redoslijed kada se ulazi u Europsku uniju, euroatlantske integracije država koje su do sada pristupale je članstvo NATO pa EU. Kada bismo htjeli iznijeti neku generalnu ocjenu u kojoj smo zapravo mi fazi Bosna i Hercegovina na putu u EU, NATO, što bi mogli zapravo istaknuti? Ja moram istaknuti da je jako bitno da smo podnijeli, da je predsjednik Čović kao hrvatski član predsjedništva za vrijeme svoga predsjedavanja podnio zahtjev. Znači da smo uspjeli odgovoriti na pitanja i upitnik je predat u veljači ove godine, gdje je i predsjednik Čović u tome sudjelovao, naravno kao jedan od 3 člana, ali u svakom slučaju jako je bitna i njegova inicijativa. I očekujemo da ćemo što skorije odgovoriti na dodatna pitanja koja nam je Europska unija uputila i vjerujem da će ta dodatna pitanja ubrzati naš put prema članstvu Europskoj uniji. Kad govorimo o članstvu u NATO, članstvo u NATO ipak je vezano na neki način, zbog čega ste i kazali, to većina zemalja istočne Europe prije nego što je postala članica Europske unije, prvo je postala članica NATO-a. To ima i sigurnosni jedan aspekt, jer većina članica NATO-a su ujedno i članice Europske unije. Obzirom da postoji i obrambeni i politički dio NATO-a, to je na neki način konektirano, vezano, interoperabilno i u tom smislu smatramo da je jako bitno da ovaj stupanj sigurnosti, stabilnosti
postignemo u Bosni i Hercegovini. MAP bi nam time puno pomogao, odnosno ukoliko dobijemo MAP, aktivira se MAP za Bosnu i Hercegovini, prvi godišnji nacionalni program. I tu je pokazatelj da je Bosna i Hercegovina postigla i napravila značajan iskorak. I to neće biti samo poruka članicama NATO, nego i članicama Evropske unije, ali i ulagačima eventualnim u Bosnu i Hercegovini. Znači, mir, sigurnost i stabilnost dobivamo kroz NATO, kroz akcijski, kroz MAP. A nakon toga sigurno je to i pokazatelj, a ne samo van, nego i unutra. I ja vjerujem da po aktiviranju MAP-a će se stvoriti sigurno bolje pretpostavke i za razvitak Bosne i Hercegovine, ali i za ostanak mladih ljudi i obitelji u Bosni i Hercegovini. I vjerujem, svima nam je obaveza da se potrudimo da ovu našu domovinu Bosnu i Hercegovinu uredimo tako da svi žele ostati u njoj, jer je ovo prelijepa zemlja. Zapravo, sigurnosna arhitektura Evropske unije je zasnovana, bazirana na NATO-u, to da kažemo čisto gledateljima zašto ovoliko insistiramo na ovom pitanju. U vašem dijelu odgovora ste rekli upravo da je to glavni aspekt svih ostalih elemenata razvoja nekog društva, pa na posljedku i zrelosti ulaska države u te integracije. HDZ, BiH, naravno i vi, insistirate na tome intenzivno. Što je ono što je ključna točka kada je u pitanju sigurnosna politika Bosne i Hercegovine, osim ovoga, budući da imamo poprilično dinamična, rekao bih, sigurnosna kretanja, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego u regiji, pritom mislim da nekle i na migrantsku krizu. Pa svakako, jer inače ne samo Bosna i Hercegovina, nego generalno čitav svijet, a evo i NATO se susreće i sa asimetričnim prijetnjama, i sajber kriminal, odnosno sajber prijetnje su jako bitne. Možemo i jednu od mogućih rizičnih sfera povezati i sa migrantskom krizom, ali svakako da je jako bitna koordinacija Bosne i Hercegovine, iako nije zemlja članica NATO-a, sa zemljama Zapadne Evrope koje su članice NATO-a, i u tom smislu mislim da mi u potpunosti podržavamo sve aktivnosti kako bi stupanj sigurnosti u Bosni i Hercegovini se podigao na višu razinu. U tom smislu predsjedništvo Bosne i Hercegovine je očekivalo od vijeća ministara i ja se nadam da će uskoro sigurnosna politika koja bi trebala prepoznati ili bolje rečeno analizirati moguće prijetnje, ali i odgovore šta bi trebali institucije Bosne i Hercegovine poduzeti kako bi se adekvatno odgovorilo na te prijetnje, uskoro biti usvojena kroz vijeće ministara, odnosno dostavljena prema predsjedništvu Bosne i Hercegovine na odobravanje. Da. Kratka digresija, zapravo aspekt sigurnosti se neminovno veže i za ukupni razvitak društva, gospodarstva, strana ulaganja, investicije, to traži sigurno okruženje, je li tako? Naravno, to je sigurno. Možemo napraviti, ljudi, tako je, ne, evo, da. Može se napraviti jedna kvalitetna analiza. Ukoliko analizirate način na koji su ulaganja u zemlje kao što su Rumunija, Bugarska, Hrvatska, bile nakon i aktiviranja MAP-a i nakon njihovog članstva u NATO-u, onda će biti vidljivo koliki je taj bio ekonomski rast, odnosno ekonomski skok. I koliko je to bitno za privredu, odnosno za gospodarstvo u svakoj od zemalja. I u tom smislu smatramo i intenzivno radimo na tome da bi ovaj sigurnosni aspekt bio zadovoljen kako bismo omogućili dalji ekonomski razvitak. Da. Kao žena u politici, svakako visoko, rekao bih, politici, aktivni ste u zajednici žena kraljica Katarina. Kako vidite ulogu žena u politici danas? Evo, iz osobnog iskustva, ali iz pozicije vašeg pogleda uopće na jedan takav društveni fenomen. Ja ne bih odvajala ulogu žene u politici. Ako mi i Hrvatska demokratska zajednica i generalno smatramo da je obitelj osnovna ćelija društva, i jako je bitna uloga žene u obitelji, u odgoju, u razvitku, u formiranju čovjeka, jer najviše žena utječe na edukaciju i odgoj djeteta, bilo da se radi o muškom i ženskom djetetu, znači ima veliki utjecaj na društvo. Kad govorimo o političkoj sferi, ja volim kazati da je davno i kroz sve te knjige i u Bibliji kazano da postoji ravnopravnost između muškaraca i žena, jer kad kaže se Bog stvori čovjeka, muško i žensko stvori.
Znači, u tom smislu jako je bitno da se da prilika, jednake mogućnosti i ženama i muškarcima. I mladim ženama i mladim muškarcima, kako bi zajednički stvarali bolje okruženje i bolje društvo. I u tom smislu ja sigurno sam uvjerena da, zahvaljujući našoj zajednici žena HDZ-a Bosne i Hercegovine, Kraljica Katarina Kosača, smo pokazali, jer ove godine slavimo 10. obljetnicu, da je jako bitna uloga žene HDZ-ovke u društvu, a to smo pokazali kroz naše predstavljanje i našu zastupljenost povećanu u posljednjih 10 godina u svim sferama života, ali i u vlasti, bilo da se radi o zakonodavnoj ili izvršnoj vlasti. Da. U skladu sa generalnim sloganom, zapravo vezanim za zajedništvo prije svega, ali i ovim drugima, koji su vaši pravci, budući pravci političkog djelovanja? Raditi sve kako bi se stvorilo sigurnosno okružje u Bosni i Hercegovini, raditi na zajedništvu, ali raditi kako bi ustrojili našu domovinu Bosnu i Hercegovinu kao zemlju u kojoj bi sva tri konstitutivna naroda zbilja živjela svoju konstitutivnost, a ne samo na papiru, nego i u praksi. I u tom smislu i hrvatski, i srpski, i bošnjački narod, i oni koji se ne osjećaju kao jedan od ova tri konstitutivna naroda, mislim da je to naše poslanje, stvarati bolje uvjete i našu zemlju, domovinu Bosnu i Hercegovinu, odvesti u Europu, odnosno da postanemo članica Evropske unije i postanemo članica NATO. Našim gostima, kandidatima, obično postavimo i pitanje vezano za područje s kojeg dolaze. Vi dolazite iz područja Središnje Bosne, gdje su Hrvati opstali u ratu unatoč zaista teškim, nenormalno teškim uvjetima i okolnostima. Kakva je budućnost tog hrvatskog područja u Bosni i Hercegovini? Znamo da je posljeratna ekspanzija gospodarska bila, da je nevjerojatno, kako kažu, gospodarsko čudo se dogodilo, ali naravno, nije pošteđeno ni trenda odlazaka. Naravno, nijedan prostor, ne samo Bosne i Hercegovine, nego nijedan prostor istočne Europe ili jugoistoka Evrope nije pošteđen odlazaka ili migracija prema zapadu, iako iz zemalja koje su članice i NATO i Evropske unije zabilježen je značajan odlazak. Ali što se tiče Središnje Bosne, ja uvijek kažem ima nade, jer vjera, nada, ljubav, domovina, to je nešto što je karakteristično za sve nas, za Hrvate Središnje Bosne, a to smo pokazali i tokom Domovinskog rata. Mi smo ostali, opstali, unatoč nadmoćnijem, uvjetno da kažem, neprijatelju, unatoč okruženju, i pokazali smo da volimo ovu našu domovinu Bosnu i Hercegovini, da smo spremni sve dati za nju. A to i sad stoji. Da. Dužnosnici HDZ-a BiH kroz svoje djelovanje i u prethodnom mandatu imamo i bilježimo jedan doista interesantan primjer. Su usmjerili novac od jednog naplaćenog klirinškog duga za gradnju brze ceste. To navodimo kao jedan primjer pragmatičnog, rekao bih, djelovanja i jednog načina promišljanja kako se neke stvari mogu brzo i efikasno rješavati ukoliko se stvarno ima želje i namjere. A može li to, gospođo Pendeš, postati učestalija praksa? Vazite, jako je bitno da se opredijelimo. Mi smo usvojili prometnu strategiju na Vijeću ministara i zahvaljujući toj prometnoj strategiji, a naravno i potrebi da se riješi klirinški dug, iako sam ja kao i ministrica obrane očekivala da će dio tih sredstava, naravno, pomoći Ministarstvu obrane za nabavku i modernizaciju određenih područja, da kažem, obrambenog sustava. Ipak većina nas u Vijeću ministara je dala potporu izgradnji prometnica, jer smatramo da je to značajno sa aspekta ulaganja i ekonomskog razvitka Bosne i Hercegovine. I mislim da je to nešto čemu trebamo svi težiti. Evo ukratko na kraju, glavne točke vašeg programa koje ćete vi slijediti nakon izbora, evo s jednom generalnom porukom biračima. Smatram da je jako bitno da intenzivno radimo na zajedništvu, da zajednički izgrađujemo u našu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Jako je bitno da narod ostane u Bosni i Hercegovini. Hrvatski narod je konstitutivni narod u Bosni i Hercegovini. U stoljeća 7. smo na ovim prostorima. Ja zbog toga i zato koristim ovu prigodu i pozivam sve vas, dragi moji birači, da 7. listopada iziđete na izbore, svoj glas date našem hrvatskom članu predsjedništva, akademiku Draganu Čoviću, i naravno nama kandidatima HNS-a za sve razine vlasti, počeo od županijske, entitetske, federalne, naravno i u Republici Srpskoj, ali i državne.
Nema dvojbe da ste senzibilizirali dobar dio ženske javnosti, populacije, birača svojim stavom i primjerom kako i žena u politici može i raditi, biti uspješna, ali istodobno i živjeti taj svoj, kako rekao ste, i obiteljski i svaki drugi život gdje ženi pripada najvažnija zapravo uloga i pozicija. Još jednom, gospođo Pendeč, hvala vam lijepo. Uvjeren sam da ćemo kroz ovaj predizborni ciklus još se sretati i imati prilike razgovarati. Hvala. Mnogo uspjeha, poštovani gledatelji. Hvala vama za pozornost. Doviđenja. Pratite nas i dalje na našem kanalu.